Nezaposlenost u našoj zemlji glavni je razlog odlazaka na zapad, no sve češća iseljavanja rezultirala su nedostatkom radne snage. To je osobito izraženo u zanimanjima građevinara, tesara, tekstilaca i tako dalje. Ove godine i na sveučilištu u Mostaru upisan je manji broj studenata u odnosu na prošle, no ista situacija nije i na građevinskom fakultetu. Da ste me pitali prošle godine, odgovor je bio drugačiji, ali ove godine imamo uspjeh, znači imamo povećanje broja studenata na studiju građevinarstva. Normalno otvorili smo arhitekturu, ali znači sam studij građevinarstva znači ima veći broj upisanih studenata nego što je to bilo prošle godine. Tako da, ajde, tu nismo u nekakvom trendu. Nadamo se da će ta uzlazna putanja ili se zadrža trend ili bar znači, da nemamo nekakav pad. Zašto je to tako? Može odgovoriti na to pitanje odmah, pa mislim da su dvije stvari. Znači, jedna stvar da smo se potrudili malo više ove godine, znači jednostavno da prezentiramo naš fakultet, odnosno kvalitetu znači, studija znači, ovog fakulteta i mislim da to je na neki način prepoznatljivo i da je rezultiralo znači, većim brojem studenata. Pa, mislim da je ključni razlog jedan od razloga je što je diploma naša priznata. Jel? Znači, vi kad završite, znači članica smo udruge Hrvatskih građevinskih fakulteta, ravnopravna članica. Ove godine predsjedavamo znači, tom udrugom i mislim da sama ta činjenica, ako predsjedavamo mi udrugom Hrvatskih fakulteta, znači cijele Hrvatske, onda znači, da ljudi uvažavaju ovu instituciju kao kvalitetnu i njima ravnopravnu. I druga stvar je kad završite ovaj građevinski fakultet, znači možete se zaposliti bilo gdje. To je kad gledamo s aspekta kvalitete i ovoga fakulteta, ili kad to gledamo sa šireg društvenog aspekta, pa mislim onda da je poprilično poražavajuća činjenica da iškolujete nekoga ovdje i onda da on ide raditi ovdje. Ali nadati je se, stara je to još izreka, znači da kriza neka gospodarska u društvu, prvo što s tom krizom ide pada građevinarstvo i nekakvim usponom ili prolaskom te krize, onda prvo što se oporavlja građevinarstvo. Tako da se nadati da će i broj recimo inženjera koji već postoji na birou Zavodu za zapošljavanje, da će biti sve manji i da će ljudi sve manje odlaziti. Moram reći izraz, malo djeluje kao floskula, jeli? Znači vi morate upise, cijelo visoko obrazovanje uskladiti s gospodarstvom, kao što se to dešava na zapadu. Jeli? Sam ja nekad, kad malo sam više opterećen, da znam samo recite s kojim gospodarstvom. Jeli? Mislim, da bi se vi prema nekom usklađivali, znači morate imati neko normalno gospodarstvo koje mi očito nemamo. Definitivno pratimo. Dio smo, znate preporuku Evropske unije, znači STEM područje, Science, Technology, Engineering and Mathematics, znači to je nešto što je deficitarno na razini EU, znači u tome dijelu i dio smo toga, tako da tehnička struka očito je zahtjevna, je potrebna, ajde, ok, u današnje vrijeme IT tehnologije više nego recimo neka druga područja tehničkih znanosti, ali definitivno mislim da sama Bosna i Hercegovina, sama Hercegovina ili gospodarstvo hercegovačko nama ne može kao fakultetu biti parametar da bi određivali, da bi opstali, da bi određivali upisne kvote. Znači moramo to gledati šire. Imamo taj feedback prvenstveno o kvaliteti, o nastavnom planu i programu i kakva su im iskustva kad su tek završili fakultet počeli raditi. Dijelom i ovaj dio oko odlazaka, tako da mislim da je neupitno, znači veći broj njih ostaje ovdje, ali nažalost ima i određen postotak, sad ne bi se igrao s postocima točno s brojkama, znači koji, ali odlazi značajan broj. I dok jedni trbuhom za kruhom odlaze preko granice, drugi vape za radnom snagom, stručnom, ali i onom niže kvalificiranom. Građevinska tvrtka Hering iz Širokog Brijega postoji nešto više od 20 godina i kako kažu sa zapošljavanjem nemaju većih problema.
no tijekom ljetne sezone kada je više posla, nedostaje i radnika. Više se radi, naravno ljepše je vrijeme, želi se iskoristiti to što je tako, dok u zimi se manje radi, naravno zbog vremena i svega, i mnoge druge tvrtke traže radnike, tako da smo svjesni toga da u ljetnom periodu imamo nekih uvijek manjaka što se tiče radnika, tražimo stalno nove radnike, svako malo zapošljavamo, stalno smo aktivni, su nam neki oglasi za i tesarske radnike i građevinske tehničare, tako da za sad je u redu, bude naravno nekad da nam zapali, ali evo snalazimo se u svakom slučaju, dobro se držimo s tog tiče, nije tolika kriza kao što je to aktualno što se piše, naravno da pali i želimo da se što više ljudi prijavi, međutim sada je toliko strašno, nije. Pa uglavnom je veća potražnja za radnicima koji su niže kvalificirani, znači za građevinskim radnicima, tesarima, armiračima, zato što njih treba više inženjera. Imamo dovoljno za sad, ako nam zatreba imamo uvijek u bazi, dosta ljudi se prijavljaju nevezano za natječaj, jer Hering je ipak velika firma, ima dugu tradiciju, tako da ljudi bez natječaja se sami prijavljuju, najviše inženjeri i tehničari, tako da njih imamo dosta i uvijek možemo ih lakše pronaći nego radnike nižih kvalifikacija. Pa bilo je nekoliko radnika koji su odšli, evo recimo za Njemačku negdje, neki idu svjesno da im neće biti bolje tamo, idu zato što im je tamo obitelj ili nešto. Nam nedavno je došao jedan radnik koji odlazi u Njemačku, ali kaže žao mi je što napušta Hering, ali ide radi obitelji jer su mu svi tamo. Međutim, nije sad da idu svi radi toga i znaju da i tamo isto čeka težak posao, ne idu svi sad ni dobrovoljni zato što misle da će biti bolje, nego te jednostavno žele nešto pokušati, mi svima želimo sreću, nikom nećemo zadržavati preko volje, ali sad nije da je tolika navala ni za Njemačku što mi to nismo toliko osjetili. A sad to zavisi s koje strane gledate. Kod našoj firmi ide plaća radnika po prosječnoj plaći u Bosni i Hercegovini, tako da što se tiče toga mislim da je čak iznad prosjeka za građevinu, ali sad ne znam s koje strane se to može shvatiti, jer na primjer sad ako se gleda neke zapadne zemlje možda jest, ali svaka je struka potplaćena u odnosu na zapadne zemlje, tako da jednostavno ako idemo prema nekoj situaciji u Bosni i Hercegovini mislim da je to realno. Od branše do branše i od tvrtke do tvrtke situacije po pitanju radne snage su različite, no jedno je sigurno, ekonomski razlozi glavni su motivi iseljavanja. Ukoliko se ovaj trend nastavi, iz Hercegovine bi se mogao izvoziti školovani kadar, a uvoziti radna snaga.